Poručujem gospodinu Karkoviću. Ne smijemo zamisliti šta bi sve se zbilo da te nije Alija presjedniče bilo. Lijepe naše Bosne nestalo bi tada, a mi njeni Bosanci gdje bi bili sada. To se ne zaboravlja, šta si Bosni dao, kad je bilo najteže, sve si izdržao. Tvoje djelo govori, a ne razne priče. Najveći si sin bosanski, dragi predsjedniče. Šta smo drugo mogli da ne damo svoje, islušamo predsjedniče mudre riječi tvoje. Od tebe smo učili sve što treba znati, da za Bosnu nije mnogo i svoj život dati. To se ne zaboravlja, šta si Bosni dao, kad je bilo najteže, sve si izdržao. Tvoje djelo govori, a ne razne priče. Najveći si sin bosanski, dragi predsjedniče. Sa tobom smo sačuvali i Bosnu i obraz, a silnici svi na kraju doživjet će poraz. I danas tvoje djelo dušmanima smeta, zbog tebe je Sarajevo bilo centar svijeta. To se ne